Ovo su iznimno rijetke orgulje izgrađene prije gotovo 100 godina. Jedinstveno su hrvatsko kulturno dobro. Danas su rastavljene u tri dijela, pune prašine u zvoniku crkve Svetog Jakova. No njihova druga glazbena priča iznimno je zanimljiva. One su rađene u istoj radionici gdje su izrađene orgulje za Titanik. Govori se za ove, da su trebale i ove biti ugrađene, ali nisu bile dovršene. Titanik je otplovio i zaronio, a orgulje su ostale i onda kasnije taj biznismen ili bogataš Rakinaldo nije otkupio, ugradio u vilu Šefezadu. Gradila ih je njemačka radionica Velte, baš kao i one na Titaniku. 2003. darovane su župnom uredu Svetog Andrije. Njihova vrijednost je neponovljiva, ističe nam u elektroničkoj pošti Wolfgang Julius Braun, vrsni svjetski graditelj orgulja. Graditelj Braun govorio je, nisu ove orgulje samo vrijednost Dubrovnika, ni Hrvatske, ni Europe, nego svjetska vrijednost. Oni kao stručnjaci to znaju, radi automatike svoje, radi izrade specijalne ili tako kojom su bile rađene. Ovo je on zamislio da bi bio jedan dio manual, jel? A ovo bi bilo, jel? Ovako bi orgulje trebale izgledati kad ponovno budu u funkciji. No na to će i čini se i dalje čekati, budući da više od 800 orgulja u Hrvatskoj čeka obnovu. Svakako par stotina tisuća eura bi koštale obnova. Godinama Njavro slao dopise ministarstvu za njihovom obnovom i otkupom, no svake godine je stizala odbijenica. Zbog nedostatka novca, Dubrovački konzervatorski odjel donio je rješenje o preventivnoj zaštiti orgulja, a Ministarstvo kulture je 2006. utvrdilo da orgulje imaju svojstvo kulturnog dobra, te osiguralo sredstva za stručnu obradu svitaka i stanja demontiranih dijelova orgulja, kažu u konzervatorskom odjelu. Dok čeka zvuk iz orgulja, do Njavro ima drugu ideju. Čujem sada da se obnavlja novi Titanik i možda bi bilo zgodno ponuditi graditelju novoga Titanika, evo ima ovdje orgulje, pa neka onda otkupi ako bi bilo interesa. Otišao na Titanik ili ostaje u Dubrovniku, iznimno je važno sačuvati ovaj svjetski unikat. Zašto? Zato što su to isto uradili Nijemci za ove orgulje, također namijenjene Titaniku. Danas je to njihovo kulturno bogatstvo i turistička atrakcija.